Danas smo bili u Prudu gdje je izvršeno otvaranje radova, prezentacija otvaranja radova na Savskom obrambenom nasipu u dužini od 3 km na području Ožaške Posavine i na Tursunovcu u dužini 3 km 150 metara na branjenom području Srednja Posavina u općini Domajošanac. Prije ovog sastanka ovdje smo imali uvođenje u poslove izvođača radova na ljetnom nasipu Domaljevac u dužini od 2 km i 500 metara. Investitori u rekonstrukciji tog nasipa su UNDP, Ministarstvo poljoprivrede Županije Posavske i općina Domaljevac-Šamac. I danas se nalazimo na sastanku ovdje, pošto ljetni nasip Bazijeg Domaljevac se nalazi u završnoj fazi izgradnje. Izgrađeno je negdje oko 5 km, ostalo je oko 3 km nasipa na kojem još nisu okončani svi radovi i danas ćemo se naći sa investitorom, organizacijom CRS i Ministarstvo poljoprivrede da vidimo i da otklonimo određene nedostatke koji su nam se pojavili i neke nepoznanice iz projekta i da približimo projekat domaćem stanovništvu oko nekih rampi i nekih detalja koje trebamo otkloniti. Projekti na glavnom obrambenom nasipu u Prudu su oko 1,5 milijuna maraka. Projekat na rekonstrukcije nasipa na Trusunovcu, općina Domajošamac, isto glavnog obrambenog je oko 1,100,000 maraka. Rekonstrukcija nasipa Bazijeg Domaljevac u dužini od nekih 8 km je oko 600,000 maraka i rekonstrukcija nasipa Domaljevac u dijelu općine Oraše i općini Domaljeva-Šamac je oko 700,000 maraka cijeli projekat, a sad ćemo implementirati negdje oko 400,000 maraka. Kritična točka pauke u planu Agencije za vode za sanaciju. Još uvijek nisu osigurali sredstva za to, ali će biti predviđena sredstva početkom sljedeće godine za sanaciju tog projekta.